On the night before Christmas, the world is at rest, awaiting the miracle, holy and blessed, when the dawn of a new day of love and of birth gives hope to us all for peace on the earth. As the snow lightly falling caresses the town, the light from the brightest of stars twinkles down. And the children are sleeping so warm in their beds. They dream of toy soldiers, of dolls and of sleds. Look to the star, listen for sleigh bells, knowing that Santa's on his way. Cry through the night, jingle away bells, bring us the wonder of Christmas Day. On the night before Christmas, no strangers, just friends, and love in the so we wish you a season that's shining and bright. Happy Christmas to all and to all a good night. So we wish you a season that's shining and bright. Happy Christmas to all and to all a good night. Bijaše to noć u oči Božića, a u cijeloj kući nitko ni da šušne. Čak ni miš. Ispričavam se. Kako što? Pa ovo je... Oprostite, ovamo, tu sam. Ja sam miš i šuškam. Malo šećera. Zapravo ne bi to smio biti. Ne uklapa se u priču. Ha. Žao mi je, ali ako prestane miješati, puding će zagorjeti. Jesam li dodao šećera, ha? Ma čekaj, ova se priča odnosi na obitelj koja očekuje Božić i jasna stvar da ja ne mogu... To sve objašnjava. Ti nisi na pravom mjestu. Sad sam se zbunio. Jesam li već stavio šećer? Ha? Ja sam na krivom mjestu. Točno tako, bojim se. Tu nema nikakve obitelji. A kako nema? Nema i gotovo. Usudio bih se reći da nema ni Božića. Nema šećera. Nema Božića? Pa to ne može biti. Ipak je tako. Barem ne za Jeffrija, a Jeffrij je moj prijatelj. Dođi, pokazat ću ti. Jadni mališan. Nema nikoga osim mene. Jesam li rekao da je moj prijatelj? Dobro, ajde već jednom požuri. Nema vremena za bacanje. Ovdje niko u istinu ne zna njegovu priču. Osim mene, naravno. Jer ja znam cijelu, jer sam njegov prijatelj. Jesam ti to već rekao? Evo ga. Već je kasno. On bi morao biti doma sa svojom obiteljom. Ali on nema doma osim ovog mjesta. I nema obitelji. Osim, naravno, moje malenkosti. I one mačketine. Ona je 100% grozna, odvratna, odvratna, opasna, odbojna. A to su se riječi na O. Dođe vama, macine. Što vidi u toj zvijeri, uopće ne mogu shvatiti. Da, ali njegova obitelj? Pa već sam ti rekao. Čekaj, daj da ti ispričam cijelu priču. Prvi se puta pojavio prije 2 tjedna. Stigao je jutarnjim vlakom. Evo ga! Tamo prijeko! Ide prema tebi! E, dolazi ti s lijeva! S druge lijeve strane! Ovuda! Ne, tuda, ovuda! Ej, zavi! Miči mi se! Je, miči mi se! Vidiš li ih, macene? Ha?
Mislio si da si nas nadmudrio, jeli? Gledajte, oteli su se konji. Gdje? Tamo. Ne. Jesu. Ne. Hajde, macane, skoči, dečko. Miau. Gdje? Ne vidim ih. Tamo, prijeko na brdu. Hajde, macane, nije vrijeme za pokazivanje straha od visine. Ko je brdu? Ništa ne vidim, sinko. Sinko? Sinko? Hej! U redu, macane, zrak je čist. Olakše, mladiću. Jesi li zdipio što god od moj kruha? Ne, ne, gospodine, nisam. Pa onda uzmi malo, sad si kosti koža. Hvala, gospodine. Jadni mališan, podsjeća me na mene kad sam bio njegovih godina. Bio sam mršaviji i niži. Imao sam drukčiju kosu i bio sam otvoreniji. Zapravo, uopće mu nisam bio sličan. Ovamo, macene. Mislim da smo sigurni. Ti to možeš misliti, ali si u velikoj zabludi. Ha? Ne mičite se! Jesi li vidjeli malog uličara kako trči? Uličara otprilike ovakog? Da. Tamnokosog? Tako je. Vodi sa sobom mačku? Da. Nisam ga vidio. Oh. Ne znam kako bi vam se zahvalio, gospodine. Ako vam mogu učiniti kakvu uslugu... Možeš učiniti nešto. Što? Prestati gaziti po mojoj nozi. Oprostite. Dragno nespretan. Mislim da smo... Ha? Šta hoćeš i zašto? Pa, gospodine, ja... Naumio si me robiti! O, ne, ne, gospodine, ja... Naumio si pokrasti sve što imam, a? Ja, ne, ne, u istinu, ja... Nemoj se tu izvlačiti praznim brbljanjem, zvaću policiju! O, ne, gospodine, nisam vas htio opljačkati, ne činite to! Ja sam vas došao tražiti za posao. Ti, pa ti si još dijete i to mršavo i prljavo. Gubi se dok zaista nisam zvao policiju. Ili onu Gadovićku iz sirotišta. Ona bi te vrlo rado upoznala. Ne, gospodine, ja zbilja tražim posao. Koliko ti je godina? Pa prilično mnogo. Pa 40. Pa mislio sam reći 30. 29. 28,5. Pa znam da izgledam mlađi. Brinem se o svom izgledu. Pa mnogo vježbam. Da, razumijem, da. Vodim vrlo naprednu tvornicu, mladiću, radnike, ne plaćam novce. Novac je odvratan, opterećuje džepove i uništava tkaninu. Plaćam, sa krumpirima. Krumpirima? Da, rekoh, ja sam napredan. Pa, sviđaju mi se krumpiri. Ne, velikim krumpirima, ne budi pohlepan. Kako ti se čini, ja? Pa, gospodine, čini se... Dobro, dobio si posao. Njušim mačku! Njušiš li ti mačku? Ovdje nedvojbeno voljena mačku! Imaš li mačku, mladiću? Ne, gospodine. Mačke su najgore, najodvratnije životinje!
O, slažem se, gospodine. Mačka je grozna životinja. Dosta! Na posao! Čekaj vani, macane. Doći ću po tebe poslije. Hajde, hajde! Čekate mnogo posla! Jeffrija je odmah poslao da pomaže Klari, Elmeru, Ferdi i meni. Bilo je to u vrijeme kada imamo najviše posla. Unatoč nezgodnih stajališta gospodina Smrdića, činilo se da Jeffrey uživa raditi u tvornici. Vrlo se lako uskladio s nama, ali sam ja osjetio da nešto ipak nije onako kako bi trebalo biti. O, gdje stanuješ, Jeffrey? Stanem u ulici Brijestova. Nikad nisam čula za ulicu Brijestova. Jesam li rekao Brijest? Mislio sam na Javor. Hoću reći Brezu. Te smo se doselili. U imenu je drvo. Zaboravio sam koje. Da nije možda Hrast? Da, naravno, Hrast. Ulica Hrastova broj... Gore na brdu. Sigurno stanuješ u palači s 12 spavaćih soba. Još jedan škart. Ne, ima samo 10 spavaćih soba. Imamo jednu spavaću sobu, ali 10 djece. Kad si tako bogat, što onda radiš ovdje? Otac drži da moram upoznati vrijednost poštenog rada. Ne želi me razmaziti samo zato što smo bogati. Počeo sam sumnjati da nešto nije sasvim u redu. I te sam iste večeri nešto kasnije to i otkrio. Hoćeš li da te otpratimo do kuće, Jeffrey? Ne, hoću reći ne, hvala. Lijepo od vas, ali otac šalje po mene koću i kočijaša. Onu sa sjedalima od crvenog baršuna s vilenim zastorima i s četveropregom. Ma ne, naše sjedala su tamno smeđe boje. Misliš li da bi se jednom ja mogao u njoj voziti, Jeffrey? Pa naravno, Elmere, jednog dana, ali ne sada, upravo smo ulaštili pozlatu. Laku noć svima, vidjet ćemo se opet sutra. Pričekaj me, Fervo! Laku noć! Jeffrey je otvorio prozor prije nego je otišao. A onda krenuo gore u zgradu. Sve više i više i više, do samog vrha gdje je našao napuštenu sobu. To, a ne nekakva otmjena palača, bio je Jeffrijev dom. Sve bi na svijetu dao da mogu živjeti u takvoj zgradi. Ili nekoj manjoj. Bilo kakvoj kući zapravo. Someone needs me, comforts and feeds me.
where someone reads me to sleep at night. If I had but wishes three, I'd use them all to wish to be where I can have someone to care, the family whose home I'll share. I know it's just outside somewhere, a family. Počeo ostvarivati jednu svoju zamisao. Svake noći, nakon što bi gospodin Smrdić zaključao tvornicu, Jeffrey bi se iskrao iz svoje sobe, pokupio igračke potrgane prigodom izrade. Joj, meni! Potiho bi ih odnio u svoju sobu, gdje ih je brižljivo i tiho popravljao, a ja sam mu tome pomogao. Ili bi mu bio pomogao da nisam imao prečeg posla. Kada bi ih doista popravio, pokupio bi ih i pošao obaviti noćnu isporuku. U sirotište gospođe Gadurić! Hej, ovamo! Jeffrey! Joey, donio sam ti vojnika. Kada ga naviješ, on stupa. Doduše, jedna mu je noga kraća od druge i kad kada se prevrne. Ovo je za tebe, Mary. Marty, medvjedić je za tebe. Nažalost, nisam imao dosta materijala pa je malo mršao. Time, tebi je evo lutka u kuti. Zapravo, samo kuti jer nisam imao lutku. Vojnik, baš sam to želio. Balerina, divna je. Hvala, Jeffrey. Čekajte, nemojte još otići. Evo, ovo je za Rebeku. Gdje je ona? Rebeka, dođi ovamo. Ovo je za tebe. Kad je navijaš pjeva, ne uvijek ali dosta često, u svakom slučaju kad kada. Ha? Joj, ne. Brzo! Brzo kreni! Idemo natrag! Kako je to krika i vika ovdje? Rebeka, požuri! Tko to galami? Da čujem! Biće za sve nas najbolje da se javi. Kakva je to užasna buka? Igračka, igračka, mrzim igračke. Ja sam alergična na igračke. Čije je ovo? Želim čuti ime. O ne. Smrdićeve igračke, nagrada za sretno dijete. Obdija! Vjerujte mi, gospođo Gadurić, nitko nije ovim ojađeniji od mene. Vaša siroćad nema novaca da kupuje igračke. Sagledajmo istinu. Ako su praznih džepova, onda je netko počinio težak zločin. Taj problem je vaš problem, gospodine Smrdić. Psiha, mene zabrinjava što vaše igračke stižu na neki način u moje sirotište. Za tu je djecu vrlo opasno da imaju igračke. Ako dobiju jednu igračku, htjet će dvije, a pca pa tri. Tko zna gdje će tome biti kraj? A počet će očekivati takve stvari. Ja to ne smijem dopustiti. Naravno, naravno. Ja vas potpuno razumijem. Igračke nikada nisu bile namijenjene siromašnima. Ja bih dakle željela znati što kanite povodom ovoga poduzeti. Krivac se mora odmah naći s druge strane, brave. Pa i prije, abciha! Ja to ne mogu podnijeti.
Bože moj. A mislim da će mu biti najefikasniji ako mu postavimo zamku. Da. Ne. Siguran sam da ću tu stvar riješiti u vrlo kratkom roku. Bože moj, moram upozoriti Jeffrija. Poštovanje, gospodine Malcane. Dugo se nismo vidjeli, kako ste? Dobro, nadam se. Ispričavam se, ali ja uistinu moram nešto vrlo važno priopćiti Jeffriju. Dopustite mi da prođem, molim lijepo. Ja, ako je hitno, trebam samo trenutak i onda ću otići, znate. Što to radiš tamo, Malcane? Jeffri! Oj! Ovdje dolje, možeš li pozvati tu životinju? Ej! Ovo je presudno važno, kažem ti! Molim te, radi... Daj, Macane! Ne pokazuješ baš puno božićnog duha! Macane, idem dolje po još igračaka. Hej, što si to tamo našao? Malog slatkog miša. Ha, si čuo? On misli da sam sladak. Ti ne jedeš slatko. Nemoj ga ozlijediti, Macane. Pusti me van. Moram ti nešto reći. Vrati se u svoj dom gdje ćeš biti na sigurnom. Odmah ću se vratiti. Bože moj! Još samo nekoliko igračaka i sva će djeca biti namirena. Aha! Ha? Gospodine Smrdiću, pusti me, imam ga! Pusti Uhvatio me. Sam ga, gospodine Smrdiću, imam ga! Ha, od početka sam znao da si ti nevolja! Pa, nisam učinio ništa loše, samo Dosta! Sam... Dosta! Svoju priču možeš ispričati policiji! Jedva čekam da te se riješim i... Mačka! Ovdje je mačka! Idemo, Macane! Policija! Upomoć! Policija! Babu! Ide prema tebi! Ne, na desku stranu! Ne, na drugu stranu! Ovuda! Ne, onuda! Kamo! Pijte mi se s puta! Jesmo li umakli, Macane? Gle, konji su se oteli. Valjda ne misliš da ću opet nasjesti na isti štos. Pokušao sam ga upozoriti. Evo ti, dječače, dva kruha, dar. Još malo pa je Božić. Hvala, gospodine. Sretan Božić. Bojim se da više neće biti darova. Nema veze, Jeffrey. Svi imamo nešto od tebe. Osim Rebeke. Gospođa Gaduriću je oduzela ptičicu koja pjeva, znaš. Nisi ti kriv, Jeffrey. Učinio si sve što si mogao. Dao si sve od sebe. Jeffrey! Moram se vratiti, Macane. Samo još jedanput. Nešto sam čuo. Što je to, maleni?
come alive on Christmas Eve. It's always a great surprise. When the soldiers march and the tigers leap, it's hard to believe your eyes. It's a joyous Christmas party before the toys arrive. It's a wondrous sight on a winter night when the toys all come alive. When the toys come alive on Christmas Eve, it's such an amazing sight. All the ballerinas are spinning round so beautiful, young and bright. And the world is softly waiting to hear old Santa sleigh. When the toys all cheer on a night so clear on the eve of Christmas Day. Soldiers, ballerinas, little toy horses, like in a fairy tale. And perched inside a golden cage, are singing nightingale. Tea sets, tiny tables, fluffy white bears, for when little folks pretend. And pirate ships on treasure trips and castles to defend. When the toys come alive on Christmas Eve, the train goes around the track. Up until the time when they say goodbye, they jump into Santa's sack. And if you're awake and listening, you should have been asleep. When the toys all play before Christmas Day, when the snow is white and deep, it's so happy, it's exciting, it's astoundingly delighting. Oh, the joys when the toys all come alive on Christmas Eve. Calico cats and drummers playing trum, trum, trum. Spin, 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 ballerina and dancing on the sugar plum. Tissets, Tintin, Sars, and little teddy bears. Tissets, Tintin, Sars, and little teddy bears. Calico cats and drummers playing trum, trum, trum. Spin, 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 ballerina and dancing on the sugar plum. Tissets, Tintin, Sars, and little teddy bears. Tissets, Tintin, Sars, and little teddy bears. Чекай! Что это? А, тако! Злочинац се враća на место злочина! Овог пута нећеш умоћи! Ođi sa mnom! Provešćeš Božić u državnom domu za maloljetne prijestupnike. Kamo sreće da to mogu češće reći? Oho, ko je to učinio? Ohoho! Što je ovo? Ti si sabotirao moje igračke! Idemo odavde. Izvolim. Sretan ti Božić, Rebeka. A ne brini se, Macane. Stvari će krenuti na bolje u sljedećem gradu. Siguran sam u to. Jer ne može biti gore nego što jeste. Jadni, jadni Jeffrey, kako će bez mene? Kamo će otići? Nema doma osim ovoga, ni prijatelja osim mene. Moram nešto poduzeti. Ja nedvojbeno, nesumnjivo, neprijeporno, neizbježno. Moram nešto učiniti, moram mu pomoći. O, Bože, ne znam gdje je. Kako ću pronaći usamljenog, izgubljenog dječaka u ovako velikom gradu, u ovakvoj noći? Jedna osoba zna za svako dijete gdje se nalazi. Djed Božićnjak! Kako se toga nisam prije sjetio, idem ravno na sjeverni pol. No kojim smjerom moram poći? O da, naravno, prema sjeru! Dobro je, Miltona, ne posustaj, stari moj! Još samo malo i doći ću do kraja uličnog bloka. Nadam se da ću stići na vrijeme. Moje naočale!
oprostite, jeste li možda vidjeli moje naočale? Moram ih naći prije nego nanabasam na nekak... Oj! Vi niste mačka, zar ne? Dojma se kao mačka. Vonja kao mačka. Glasa se kao mačka. Možda je klokan. Moram vas upozoriti da sam iskusan borac. Ove su šake registrirane kao oružje. Stara tehnika samoobrane poznata kao laganje. Zivio je uistinu vrlo nezgodan. Baš dobro, odustajem. Nema smisla dalje bježati. Ako moram postati mađom hranom, znači da mi je to namijenila sudbina. Jasno da valja učiniti samo još jednu stvar, koja će me od vas pojesti. Premda sam malko debeljuška, samo malkice, imajte na umu, ima me dovoljno za samo jednu od vas velikih snažnih životinja. Onda, čiji ću biti objed? Hodam već satima. O ne, izgubio sam smjer. Više nisam siguran gdje jeste, a gdje nije sjever. Kad bi se barem tu netko našao da ga upitam. Hej! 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 Tko hej? No krasno, lijep način za ulazak u nečiji dom. Srušiti strop i baciti pola tone snijega na pod. Ma gle, pa to si ti, Miltone! Zar si me zaboravio, mladiću? Ja sam Tibor! Stric Tibor! A što te je dovelo ovamo? Pa znaš i ja... Izgledaš izgladnjalo, mladiću, hajde nešto pojedi! Vrlo rado, ali mi se žuri! Dobro, dobro, bit će gotovo prije nego stigneš reći keks! No kad već govorimo o tome, što si rekao? Pričaj mi o tome, htio bih sve čuti! Pošao sam na... Ja znam slušati ljude, ima ljudi koji žive sami usred pustoši. Pitaj koga hoćeš, pa malo prolupaju, te samo... Pričaju, pričaju i pričaju i pričaju. Joj, ustrica Tibora, nije lako doći Nadam do ječi. Nadam se, mladiću, da si gladan, jer sam pripremio više nego što mogu u 100 godina pojesti, jer sam ovdje posve sam, usred pustoši, a ti si prije nešto počeo govoriti, ali po običaju nisi izrekao svoju misao do kraja. I tvoj je otac bio takav dok smo zajedno rasli. Ne mogu se sjetiti da je ikad dovršio rečenicu, a moraš znati da znam jer sam mu brat. Naravno, naša sestra, tvoja tetka,
Atena. Bila je ista takva šutljiva djevojka, plaha i tako to, je li? Ola! Jedva da bi riječ progovorila. Čini se kao da je to obiteljska značajka ta škrtosta riječima. Moram to provjeriti i vidjeti da li je genetski. Rekao si sjeverni pol? Imam zemljevid na kojem se vidi put. Mogu ti ga posuditi, što znači da ćeš ga donijeti natrag. Volim društvo jer ja sam društvenjak, volim proučavati ljudsku dušu, prodrijeti u ljudski duh i vidjeti što čovjeka pokreće. Neki ljudi ne mare za druge, ali ne i ja. Meni je stalo do njih i to je moja prava narava, ko svačaš. Hvala, Stirko Tobore, to ću reći Starko Tobore, ovaj, hvala, Struko Tobore, zahvaljujem, uf, uvoj, već prošli. To je ono što ne valja u ovom svijetu, ako hoće znati, ljudi ne mare za druge ljude, ali ja marim, jer život bez ljudi, to je... Časna riječ, čovjek bi rekao da sam već stigao tamo i vratio se. Možda bi se uistinu morao odmoriti. Nakratko, samo da dođem do daha. Vjetar! Iha! Pomoć! Pomozite mi! Izvucite me odavde! Nosite mi se smrznuti! Čujte! Što to znači? Ovako neoprezu važno nisam doživio od svog rođenja! To ste vi! Djed Božićnjak! Vi! Uistinu moram razgovarati s vama, gospodine, radi se o strahovito hitnoj stvari. Bojim se da nemam sada vremena, mali prijatelju. Moram se pobrinuti za umotavanje ovih igračaka u mojoj radionici. Tamo ćeš mi sve ispričati. Gija! Morat ćeš ovdje malo pričekati, mali prijatelju. Ja imam jako mnogo posla. Ali djede, joj. Ispričam vam se samo trenutak. Ne, nemoj. Pomoć. Čekaj, stanite, neka me netko odveže. Spustite me. Djede Božićnjaku. Djede Božićnjaku. Djede. O, to si ti. Morat ćeš mi malo oprostiti, ali imam pune ruke posla. Badnjake! Znam. Baš zato moram s vama razgovarati. Radi se o mom prijatelju Jeffreyu. Izgubio me je. Ma ne znam gdje je. Posle sam negdje tamo vani na badnjak. Nema baš nikoga u sebe. Zaista? Zašto mi to nisi prije rekao, maleni? Udvostručite napore svi. Imamo dijete u nevolji. A? To? A? Zdravo, sinku. Zdravo? Ne bi smio biti vani, dijete. Neću imati gdje ostaviti darove za tebe. Morao bi biti u svom domu s obitelji. Ali ja vam nemam svog doma, a nemam ni obitelj. Ali, Jeffrey, imaš. Cijeli je svijet tvoj dom, a svi na njemu su tvoja obitelj. Samo trebaš vjerovati da je to istina, znaš? Pa, želim to vjerovati. Pa jedino to i želim. Pa, dobro, sinko. Pričekaj ovdje da pogledam što mogu učiniti. Ali ti ne možeš... A? Hej! Hej! Znao sam. To je opet bio samo san.
Jesi li ti isto sanjao, macane? Ajdemo opet spavati. E, moj dragi, imamo samo jednu večer u godini kada pjevamo božićne pjesme. A gdje ćemo početi? Da, gdje ćemo prvo pjevati? Počnite s Jeffrijevom kućom. Da, pred Jeffrijevom kućom. Sjajna zamisao. Kad bih se mogla sjetiti gdje stanuje... Ja znam, ulica Hrastova 312. Da, tako je. Mislim da je vrijeme da počnem proizvoditi nešto drugo. On the night before Christmas, the world is at rest, awaiting the miracle, holy and blessed, when the dawn of a new day of love and of birth gives hope to us all for peace on the earth. As the snow lightly falling caresses the town, the light from the brightest of stars twinkles down, and the children are sleeping so warm in their beds. Ali, ovo je adresa na kojoj nema ničega. O, možda se radi o drugom drvetu. A možda Jeffrey nema doma? O Bože, trebala sam to shvatiti. Moramo ga pronaći. Jeffrey! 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 Gdje si, Jeffrey? Jeffrey! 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 Ne bi smio biti vani po ovakvoj hladnoći. Morao bi biti doma. Ja nemam doma. Naravno da imaš. Naš. A sada pođi s nama. Ne možeš ovdje ostati. Osobito ne u ovakvoj noći. Badnja noć je, znaš. I tako bi. Bila je to noć u oči Božića, kada svakog privlači njegova kuća, kada nigdje nitko ni da šušne, čak ni više. Čarape su brižljivo povišali oko dimnjaka, nadajući se darovima djeda Božićnjaka. Djeca su se udobno ušuškala u svojim posteljama, dok su im se slike slatkiša vrzmale po glavama. Kada je vani na livadi nastala silna buka, otac iskočio iz kreveta da vidi kakva je to zbrka. Pritrčao je prozor u tren oka, raskrilio rebrenice i otvorio okna. Mjesec je ovasjavao snijegom pokriveni kraj, a ispod njega predmete je oplakivao ponoćni sjaj. I tad se pojaviše na očigled očiju zadivljenih majušne zaonice s 8 sobova upregnuti. Mali ih je postari vozač živahno i žustro tjerao i da je to djed Božićnjak odmah je spoznao. Brže od orlova jurila je zaprega njegova, dok je on zviždao i podvikivao i prozivao imena Atova. Napred Strelko, napred Bijelko, hajde Gizdatko i Lisko, idemo zvijezdani naprijed Kupidone, brže grome i prolome, preko krova, preskočite kuće uspavane, a sad idete dalje i poletite u visine zvijezdane. Kao što se pred olujom suho lišće razlijeće, tako on svaku zapreku na putu u nebo prileće. I rogati atovi oko krovova oblijeću, vuku saonice i darova punu vreću. A onda čuh, kako sa krovova crvenih, zvone koraci žustri papaka malenih. I dok sam slatko snivao, niz dimnjak se s darovima djed Božićnjak slivao. Bio odjeven od glave do pete okrzno, odjeće zamrljane čađom o koju se je okrzno. Na leđa je zabacio igračaka svežanj, dok mu se licem širio osmijeh nježan.
Njegova smiješna mustašca bila su poput luka nacrtana, a brada poput grma snijegom posipana. Kratku je Lulu čvrsto zagrizao, a dim je poput vjenca mjesec nagrizao. Lice mu bijaše široko, a trbuščić okrugao, koji se dok se smijao poput maminog pudinga migao. Busmasti debeljuškast je bio i dok sam ga gledao, svoju sreću nisam krio. Da, lijepo, vrlo lijepo. Namignuo je okom i kimnuo glavom, pa sam znao da se radi o božićnjaku pravom. Ti! Nije izgovorio ni riječi, nego se odmah na posao dao, te sve čarape predivnim igračkama natrpao. Prstom je znak šutnje dao, kimnuo glavom i kroz dimnjak izašao. Uskočio je u saonice svoje, zviždukom zapregu potjerao i kao da ga je vjetar odagnao. Ipak sam čuo kako je uskliknuo prije nego je nestao: Sretan Božić i laku noć svima, koliko god vas ovdje ima! Ho, ho, ho! Come alive on Christmas Eve, it's always a great surprise. When the soldiers march and the tigers leap, it's hard to believe your eyes. It's a joyous Christmas party before the toys arrive. It's a wondrous sight on a winter night when the toys all come alive. When the toys come alive on Christmas Eve, it's such an amazing sight. All the ballerinas are spinning round so beautiful, young and bright. And the world is softly waiting to hear old Santa sleigh. When the toys all cheer on a night so clear, on the eve of Christmas Day. Soldiers, ballerinas, little toy horses, like in a fairy tale, and perched inside a golden cage, a singing nightingale. Tea sets, tiny tables, fluffy white bears, for when little folks pretend, and pirate ships on treasure trips and castles to defend. When the toys come alive when on the toys Christmas come alive Eve, the train goes around the track, up until the time when they say goodbye, and jump into Santa's sack. Into Santa's sack. And if you're awake and listening, you should have been asleep. When the toys all play before Christmas Day, when the snow is white and deep, it's so happy, it's exciting, it's astoundingly delighting. Oh, the joy!